smo se okupili kako bi očistili naš ornitološki park. Konačno je sve pokošeno pa ćemo lijepo sakupiti travu. Ko sakuplja travu? Dobro. Tko sakuplja grane? Ok. I tko čisti kućice? U redu. A onda ćemo preko sutra očistiti naš bazen, da imaju ptičice svježe vode, da se lijepo mogu kupati. Spremni za posao? Da. Kreni! Samo one velike grane, dječice, samo velike, nemojte male grančice. Tu Ljubavi jednu hrpu idemo napraviti, svi na hrpu. Može tu na hrpu, može. Dobro, mrežicu ćemo posebno, nju ćemo u otpad. Mješoviti. Odlično, odlično. Kako nam je lijepo borovica izrasla. Odlično. Aj ljudi, baj, nastavljamo s poslom!